Što znači za mene vjera ili vjerovati? To je nešto što sam ja otkrivala. Nešto što sam tražila, nešto čemu sam čeznula. Dakle, ja sam odgajana u tradicionalnoj katoličkoj obitelji gdje se išlo recimo za Uskrs, za Božić, to je bilo podobovezno na mise, ali nedjeljne mise nisu bile obavezne. Naravno, prva pričest, krizma i onda sam se ja tu nekako oprostila sa tim dijelom svoga života. Ispunila sam one forme koje su bile podobavezno, jel? No, međutim, moram priznati da su moji roditelji, bez obzira što smo i jesmo živjeli jednim dijelom za vrijeme komunizma, gdje nije baš bilo toliko popularno niti ići u crkvu, ali se držalo do te tradicije i usadili su i u mene taj moral. I uvijek i moralne vrijednosti i tradicionalne vrijednosti i uvijek sam, bez obzira što sam u jednom momentu svog života dosta moderno živjela, nekako je to bilo duboko usađeno u mene i mislim da je taj dio mene zapravo tražio nešto više od života, nešto više od pukog materijalizma, slave, novca, neki veći i viši smisao života. I prije jedno 11 godina to se dogodilo, taj jedan preokret u mom životu. I tada sam zapravo shvatila šta znači ta velika vjera, to veliko pouzdanje u Boga koji dan danas imam i nosim u sebi. Tu je taj jedan veliki oslonac koji sam dobila, zaštitu, smisao, nadu. Nešto što mi u jednom momentu bilo ovako isključeno. Znači, u jednom momentu mog života, bez obzira što sam bila jako mlada, ništa mi više nije imalo smisla jer zapravo kad čovjek postigne neke ciljeve u životu koje si zacrta, onda se zapita šta sad? To sam ostvario, šta sad? Naravno, tu je bilo vezano, su bila i pitanja za obitelj, za djecu. Ništa meni to nije imalo smisla, jer okolina oko mene se dosta slobodno ponašala i sve je to nekako bilo relativno. Možeš, ne moraš, hoćeš, nećeš. I onda taj predivan moment mog obraćenja, kao da sam dobila nekakav temelj, zdravi temelj na kojem mogu izgraditi svoju kuću, nekakav izvor ljubavi, izvor inspiracije, nekakve misije moje životne. I zapravo ja to zovem svojom vjeru, zovem svojom najvećom životnom avanturom, jer nikad ne znam kuda će me odvesti, gdje ću završiti, kojim putem trebam ići. Uvijek se nekako prepuštam toj Božoj volji da me vodi. I to je ono što život apsolutno čini drugačijim, posebnim. Imam taj neki svoj duboki mir i bez obzira što se oko mene događa, to mi niko ne može oduzeti. Pa moram prvo naglasiti da moje razmišljanje o obitelji dok sam bila mlada i danas nije isto. Ja sam kao mlada imala stav da brak je sasvim nešto nepotrebno, da želim biti samohrana majka, emancipirana žena, šta će sad meni tamo neko nešto zapovijedat, šta ću radit. Da jednostavno želim tu jednu vrstu slobode koju, na primjer, žene koje su u braku nemaju. No, međutim, s promjenom mog života naravno da se promijenio i moj stav i prema braku i prema obitelji. I shvatila sam da zapravo ne smijem biti sebična i razmišljati o sebi samo. Zapravo da koliko je potrebno djetetu i otac i majka u odrastanju i u odgoju, koliko je meni, kao meni, potreban suprug, muž, partner životni. I zapravo sa tim svojim sazrijevanjem, a pogotovo mi je tu pomogla vjera, sam promijenila i razmišljanje i o obitelji i o braku. I shvatila sam koliko obitelj je zapravo stup društva, koliko zapravo je bitna i za stabilnost odrastanja nas. Zašto sam ja danas takva kakva jesam? Ja tu stvarno mogu zahvaliti svojim roditeljima i njihovom odgoju i njihovoj ljubavi. I bez obzira na ono što sam od njih naučila, bez obzira na trzavicu u braku koju su imali, probleme koje svako ima, jel? Ostali su zajedno. Oni su zapravo svojim primjerom meni pokazali da se stvari trebaju popraviti, da se ne trebaju baciti. Da u današnjem vremenu kad živimo u tom materijalizmu gdje jednostavno je sve toliko potrošno i brzo zamjenjivo pa imam feeling da
se tako ljudi odnose u svojim nekakvim odnosima. Mislim sad tu samo na brak, mislim i na prijateljstva i na posao. I kroz to se moj pogled na sve to promijenio i naravno i na moj život i na moju želju da ja se i udam i da pored sebe imam osobu koja ima ista takva razmišljanja kao ja. Znači, na prvom mjestu mi je bilo bitno da imam muža vjernika i kad dođemo u krizu da naš oslonac i naš izlazak iz te krize bude molitva, bude naša zajednica, bude vjera. I na svu sreću takvog muža sam i našla, dobro sam ga izmolila. To je isto ljepota molitve. Znači, u onom momentu kada smo stupili u brak, znači već smo tu krenuli i moliti za svoju djecu i ponašati se onako kako bi mi htjeli da jednog dana kada dođu djeca, da oni budu u jednoj zdravoj obitelji gdje će moći naučiti one prave katoličke vrijednote. Veliki utjecaj na moj život je imao pater Zvijezdan. Zapravo nekako sam najviše od njega učila kako, bila sam kao malo dijete koje je naučilo puzati pa sam trebala naučiti hodati. Trebala sam se prisjetiti svega onoga što sam zaboravila tijekom svih tih godina dok nisam išla u crkvu. I još jedan, naravno, segment, s obzirom da se ja bavim glazbom i da je glazba sastavni dio mene, ja bih voljela da crkva tu isto bude više otvorena za mlade, za tu neku novu glazbu koja dolazi, modernu, popularnu, duhovnu glazbu, koja je zapravo glazba, ja mislim da je nekako među mladima najveći motivator i pokretač i nešto što ih trenutno interesira i okuplja. Danas se mladi boje stupiti u brak prvenstveno zbog društva oko sebe, tog potrošačkog, materialističkog, gdje jednostavno zamisliti nekoga pored sebe cijeli život, ja mislim da je to mladima onako nemoguće. Mislim da su tu dosta bitni i važni i mediji koji veći naglasak stavljaju na ono žutilo, na to kako su se, naslovnice su puni rastavljenih, a ove lijepe priče da se neko voli, da je u braku lijepo, da može biti u lijepo, jednostavno to im nije interesantno. Ja se barem trudim sa svojim mužem da budemo primjer drugima, da brak može opstati, da ljubav je nešto što raste. I ono što bi stvarno mladima htjela preporučiti je da se ipak priželjkuju da budu u braku jer je brak predivan, obitelj je prekrasna, da kad ulaze u to da ulaze zrelo, promišljeno, da upoznaju osobu s kojom ulaze u brak. Naravno, ljubav je na prvom mjestu, ona je temelj svega, pogotovo braka koji je za cijeli život. I Bog, vjera i ne može ništa krivo krenuti.